nas naš prijatelj, drug, rođak, šef. Ja često volim da kažem da nazivam moje prijatelje predsjednike opština gradonačelnicima, da stvarno mislim da su gradonačelnici. Prođe godinu dana, ja mislim da nije bilo susreta kad se Peđa i ja vidimo ili Mitar zajedno s nama, kad nismo spomenuli našeg prijatelja, našeg druga, neke dogodovštine zajedničke, neke bisere, vjerovatne, njegove. I siguran sam da će to tako biti i dalje, jer naš drug je bio sve, samo ne običan čovjek. Možda ovo neobično zvuči, ali takva energija, takva volja, takva kombinacija u sekundi, ne može to običan čovjek. I kao što ljudi vole da kažu, kažu ti stari ljudi, neka su pravo da čovjek umire dva puta kada stvarno umre i kada ga zaborave, a pošto ja vidim ovdje punu salu kao i pre godinu dana, siguran sam da će naš drug živjeti drugo. Neka mu je slava.